Dimitrijević i svjetski rekorder po broju simultanki na slijepo zaigrao je u čitaonici kluba umirovljenika protiv 8 protivnika. Suprotstavili su mu se juniori šahovskog kluba Pula te umirovljenici koji svakodnevno igraju šah. Tijekom višesatne igre Dimitrijević je svojim protivnicima okrenuo leđa te nije imao uvid u šahovske ploče. O protivničkim potezima obavještavao ga je pomagač, a svjetski rekorder odlučivao je o potezima oslanjajući se na vlastitu memoriju. To je prvi put da smo organizirali takvu jednu simultanku. Gospodin Dimitrijević je naš član kluba koji trenutno živi u Brazilu i došao je ovdje na godišnji odmor, 2 mjeseca, i izrazio je želju da bi odigrao meč na slijepo protiv 8 igrača i mi smo to spojili zajedno sa danom grada Pule. Puljanin Darko Dimitrijević šahovski talent razvio je igrom slučaja još u djetinjstvu kada zbog prijeloma ruke nije mogao svirati omiljenu harmoniku. Ubrzo je postigao i prve rezultate te postao kadetskim prvakom Hrvatske. Krajem 80. godina prošlog stoljeća predvodio je ekipu Pule u osvajanju Kupa Hrvatske. Posljednjih 15 godina živio je u Americi te se nakon ženitbe preselio u Brazil. Rodnu Pulu posjećuje 2 puta godišnje.